Poštovane dame i gospodo, Hrvati i Hrvatice. Poštovane dame i gospodo, Hrvati i Hrvatice. U ime pisca profesora Kazimira Katalinića, a isto tako i u svoje osobno ime, srdačno vas pozdravljam i zahvaljujem svima što ste večeras došli na večerašnje predstavljanje njegove knjige. Volio bih da je pisac večeras s nama kako bi nam sam osobno iznio sadržajni opis svoje knjige, a uvjeren sam da bi iz njegovog izlaganja puno lakše shvatili ne samo onaj ogromni doprinos, veliki doprinos hrvatske političke emigracije u uspostavi današnje Hrvatske države, već i sve one poteškoće i probleme s kojima su se pripadnici emigracije, javni djelatnici suočavali u ono tragično i dugo vrijeme od 1945. do 1990. godine. Svaka emigracija je bolna i tragična, ne samo za pojedince koji napuštaju, koji su prisiljeni napustiti domovinu, već i za domovinu i narod kojim pripadaju. Sva naša iseljavanja, svi naši egzodusi bili su rezultat tuđinske okupatorske politike u Hrvatskoj. Budući da je naslov knjige profesora Katalinića Od poraza do pobjede, što znači od propasti nezavisne države Hrvatske 1945. kad je propala, do uspostave današnje Hrvatske države, a pod naslov je povijest hrvatske političke emigracije, i zato želim reći nekoliko riječi o samoj emigraciji kao takvoj, a na poseban način o hrvatskoj političkoj emigraciji. Dakle, svi ljudi koji su napuštali domovinu, nažalost, nisu se vratili u Hrvatsku nakon uspostave današnje Hrvatske države. Mnogi su od njih ostavili svoje kosti po raznim kontinentima, a jedni su umrli prirodnom smrću, drugi su nažalost nastradali od udbine ruke koja je lovila Hrvate, istaknute Hrvate, i na njih pravila atentate. Prva žrtva hrvatskoj emigraciji bio je doktor Protolipac, koji nije pripadao ustaškom pokretu, ali je bio aktivan u katoličkoj akciji, i zato Jugoslavija, kad je shvatila da ne može svakoga dovesti pred sud ili mu staviti pištolj u zatiljak, onda je nastojala iskoristiti situaciju i ubijati Hrvate po vanjskom svijetu. Propast nezavisne države Hrvatske svakako da je bio jedna tragedija, a nakon propasti uslijedio je veliki egzodus 1945. godine, i nakon egzodusa počeo je pokolj hrvatskih vojnika, civila, staraca, žena, djece itd. Prema Kataliniću bilanca gubitka države je tragična, a time i povijesna odgovornost onih koji su je rušili i srušili. Nepobitna je činjenica, piše Katalinić, da se mnogi Hrvati nisu slagali s postojećim režimom, no nikakvo protivljenje režimu, ustaškom režimu, nije moglo opravdati rušenje Hrvatske države. Nakon propasti uslijedio je dakle Bleiburg. Katalinić opisuje u svojoj knjizi žrtve
i po svom istraživanju došao je do zaključka da je po prilici oko blizu 200.000 Hrvata nastradalo u Blajburškoj tragediji. A zatim piše, niti 3 mjeseca nakon izručenja u Blajburgu, te dok je još trajalo ubijanje Hrvata, ne 6. kolovoza bačena je prva atomska bomba na Hirošimu u Japanu, a 3 dana kasnije i druga na Nagasaki. Prva je bomba ubila oko 90.000 ljudi, druga oko 73.000 i uspoređiva hrvatske žrtve s japanskim žrtvama. Međutim, kad uspoređiva žrtve, uspoređivao je također i stanovništvo Hrvatske sa stanovništvom u Japanu i došao do zaključka da je na Blajburgu žrtve koje su pale na Blajburgu i u Križnom putu 19 puta su bile veće od gubitka Japanaca koji su poginuli s 2 atomske bombe. I jasno ko je najviše kriv za zločine u Blajburgu. Katalinić smatra da je Tito zločinac i da je Tito najkrivniji za žrtve na Blajburgu. Mnogi danas još uvijek smatraju, njegovi obožavatelji, Titovi obožavatelji, nastoje ispričati Tita i reći da je sve učinjeno bez njegovog znanja. Međutim, Katalinić navodi u svojoj knjizi nekoliko svjedoka, kao što je Mitija Ribičić, nekadašnji slovenski partizan i poslijeratni šef OZNE za Sloveniju, koji je pisao da je o likvidaciji vjerojatno donešena odluka na vojnom sastanku između Tita i zapovjednika 4 partizanskih armija u Zagrebu. Milovan Đilas, također u New Yorku, doktoru Mati Meštroviću, koji je 68. pozvao Đilasa u svoju kuću i na tom sastanku bio je doktor Brzinski, poznati povjesničar koji je bio u Bijeloj kući za vrijeme Cartera, i nakon što je Brzinski otišao iz kuće, Đilovas je rekao Meštroviću i profesoru Bogdanu Radici da je odluka donešena i da je Tito bio taj koji je donio tu odluku. Isto tako i od Mate Meštrovića otac kipar Ivan Meštrović, kad je posjetio Jugoslaviju 1959. godine, Tito ga je ugostio i kad je postavio pitanje Titu zašto toliko krvoproliće, zašto ubijanje nevinih Hrvata, Tito je odgovorio da se to moralo dogoditi da bi se Srbi zadovoljili. Dakle, neosporiva je činjenica, unatoč svim suprotnim dokazivanjima titoista i jugonostalgičara, da je Josip Broz Tito glavni krivac za sve zločine koji su se dogodili na Blajburgu i kasnije iza Blajburga. Hrvati koji su preživjeli Blajburšku tragediju i englesko izručenje bili su, kaže Katalinić, zametak u krvi rođene hrvatske političke emigracije. Iako su živjeli u neprestanom strahu, bježali od logora do logora skrivajući se, nastojali su živjeti normalnim životom. Tako su počeli osnivati kulturna vjerska društva, počeli su izdavati novine. Prva novina emigrantska poslije 1945. izašla je 12. siječnja 1946. godine u logoru Modena. Zvala se Velebit. Od logora u kojima su bili Hrvati najpoznatiji je bio logor Fermo u Italiji. U njemu je osnovan pjevački zbor Hrvata izbjeglica logora Fermo, koji je 24. travnja 1946. nastupio na Vatikanskoj krugovalnoj postaji, a 3 dana kasnije održan je koncert u Rimu pred vjerskim predstavnicima raznih zemalja. Tom prigodom Sveti otac Papa Pio XII primio je na razgovor profesora Dušana Žanka i velečasnog Krunoslava Draganovića.
Žanko i Draganović su papi uručili prvu knjigu otiskanu u emigraciji nakon 1945. i ta knjiga je bila na latinskom, a zvala se Martirium Croacije. U njoj je opisano pravo hrvatskog naroda na svoju slobodu i uspostavu vlastite države. Profesora Žanka i Draganovića nakon Svetog oca Pape primio je također državni potajnik Monsignor Montini, koji je kasnije postao Papa Pavao VI. Monsignor Montini je slušao dok su mu dvojica Hrvata govorili o hrvatskim pravima, o uspostavi Hrvatske države, međutim odjedanput ih je prekinuo i rekao: da, gospodo, ali jučer su ovdje sjedila dvojica Hrvata političara koji smatraju da Jugoslavija još uvijek može živjeti, da treba živjeti. Žanko piše: nama se zavrtjelo, problijedili smo oba dvojica, pokušali smo se snaći, ali taj problem kojeg su doživjeli Žanko i Draganović pratio je nažalost hrvatsku političku emigraciju kroz 45 godina. U hrvatskoj emigraciji bilo je nažalost jedna struja kojoj su pripadali hrvatski nacionalisti, a to su oni koji su smatrali da hrvatski narod ima pravo ostvariti svoju slobodu i svoju nezavisnu državu Hrvatsku, bez obzira da li se to sviđalo Englezima, Amerikancima, Rusima ili bilo kome. Dok drugoj struji su pripadali oni koji su smatrali da moramo biti lijepi prema velikim silama, a nažalost, te velike sile bile su za Jugoslaviju i čuvale Jugoslaviju. I to je bio problem u hrvatskoj emigraciji. Iz Katanićeve knjige čitatelj će saznati kako je Jugoslavija od Engleza i Amerikanaca tražila izručenje istaknutih Hrvata pod izgovorom da su svi ratni zločinci. Prema savezničkom sporazumu optuženi su bili podijeljeni u dvije kategorije, odnosno u grupe. U grupu A spadali su oni koji su bili optuženi za zločin protiv čovječnosti, a u grupu B oni koji su bili optuženi za suradnju s neprijateljom. Dakle, svi bili su neprijatelji države i hrvatskog naroda po Jugoslaviji i jugoslavenskim propagandistima. Engleska u to vrijeme bila je puno revnija od Amerike, od Sjedinjenih država u izručivanju hrvatskih izbjeglica, Hrvata, istaknutih Hrvata. Tako je bila čak i osnovana komisija, a na čelu te komisije bio je Fitzroy McLean, čovjek koji je 43. do 45. godine bio na čelu savezničke misije kod Tita, no po Kataliniću pravi zloduh komisije bio je Stephen Clissold, koji je prije rata radio kao službenik u engleskom konzulatu u Zagrebu, pa je dobro govorio i hrvatski. U Zagrebu je upoznao velik broj Hrvata, među njima i znanstvenika i katoličkog novinara Danijela Uvanovića, poznavatelja engleske kulture. Clissold i Uvanović bili su čak postali prijatelji. Nakon rata ponovo su se sreli u Rimu, no ovoga puta Uvanović je bio hrvatski prognanik, a Clissold lovac na hrvatske prognanike. Uvanović je htio iskoristiti svoje nekadašnje prijateljstvo sa Clissoldom, pa ga je molio da spasi neke Hrvate koje je tražila Jugoslavije, koji su trebali biti izručeni. Clissold mu je obećao da neće niko biti izručeni. 3 dana kasnije ili 4 dana kasnije, ne samo da su Hrvati za koje se Uvanović zalagao bili izručeni, već i sam Uvanović. Dakle, Clissold je dao uhapsiti svoga prijatelja Uvanovića i izručio ga Jugoslaviju. Bilo je u hrvatskoj emigraciji, dakle,
ljudi koji su nastojali spasiti što više Hrvata. Tako su, recimo, katolička crkva koja je prednjačila u tome, a od katoličkih svećenika bio je dr. Krunoslav Draganović i dr. Dominik Mandić, Franjevac Hercegovačke republike. Hercegovačke provincije. U to vrijeme Franjevci iz Hercegovine imali su u Čikagu svoj samostan i u njemu nekoliko svećenika koji su bili došli 1944. godine i odmah čim su došli u Čikago kupili su list, hrvatski list i Danica koja je izlazila u New Yorku. Međutim, odmah se list preselio u Čikago i od tada pa sve do uspostave današnje Hrvatske države, hrvatski Franjevci iz Hercegovine izdavali su novinu Danica. U to vrijeme, kad je hrvatska vlada napustila Zagreb 6. svibnja 1945. godine, isti dan, dakle kad je dr. Ante Pavelić napustio je i dr. Vlatko Maček također, a u njegovoj pratnji bio je dr. Branko Pešelj koji je dugi niz godina živio u Vašingtonu. Kada su stigli u Austriju, stigli su najprije u Austriju, odatle su otišli u Pariz. Maček je želio sastati se sa Šubašićem, međutim Šubašić je izbjegao taj sastanak i to je uvrijedilo doktora Mačeka. Maček je u Parizu posjetio nekoliko ambasada, stranih ambasada, a među njima također i ambasadora Čang Kaj-šekove Kine. I tom prigodom kineski ambasador je upitao doktora Mačeka: molim vas, gospodine predsjedniče, recite nam iskreno da li ste za Jugoslaviju ili za samostalnu Hrvatsku državu. Umjesto jasnog odgovora Maček ističe sljedeće: da se zalaže za pošten i pravedan garantiran sporazum Hrvata i Srba, Hrvatske i Srbije, Zagreba i Beograda, uz napomenu: ako Srbi neće pravedan sporazum nego žele Jugoslaviju, onda ja nisam za Jugoslaviju. Dakle, vrlo konfuzan i nejasan odgovor. Kada su Hrvati dolazili u Sjedinjene Američke Države nakon rata, u Sjedinjenim Državama postojale su već neke veće organizacije, kao na primjer Hrvatska bratska zajednica koja je osnovana 1894. godine sa sjedištem u Pittsburghu, te Hrvatska katolička zajednica sa sjedištem u Gary, Indijana. Međutim, bila su i druga društva i političke organizacije kao što su bili Ujedinjeni Hrvati Amerike i Kanade. Dr. Ante Pavelić stigao je u Argentinu brodom 6. studenoga 1948. i to pod krivim imenom kao mađarski inženjer Pal Arinos. Godinu dana kasnije, po pričanju i pisanju profesora Vinka Nikolića, Pavelić je jednom prigodom izjavio da je vrijeme za ustaški pokret spada u prošlost i da treba osnovati modernu hrvatsku političku stranku. Međutim, zbog nekih sljedbenika koji su slijedili doktora Pavelića, Pavelić je nažalost morao odustati i na koncu je osnovao HOP, Hrvatski oslobodilački pokret, 8. lipnja 1956. godine. Hrvatska republikanska stranka, kojoj pripada pisac knjige, kojoj pripadam i ja i kojoj pripadaju mnogi ovdje, večeras ih vidim, kao Marijan Bucanić, moj prijatelj iz New Yorka i dugogodišnji član Hrvatske republikanske stranke,
Osnovao je dakle profesor Oršanić u Argentini i Katalinić je stupio u Hrvatsku republikansku stranku 1954. godine. I od tada Katalinić je obnašao dužnost tajnika u Hrvatskoj republikanskoj stranci, a kasnije, kada je osnovano Hrvatsko narodno vijeće u Torontu 1974. godine, onda je bio biran nekoliko puta u Sabor Hrvatskog narodnog vijeća i tu je obnašao dužnost tajnika i bio je predsjednik nadzornog odbora. U vrijeme Jugoslavije među Hrvatima u domovini neprestano je stvarana i namećana ružna slika o hrvatskoj političkoj emigraciji, a na pojedine emigrante bacana je ljaga kao bezbrižnim pustolovima i opasnim teroristima. Katalinićeva knjiga opovrgava tu jugokomunističku izmišljotinu i čitatelju pruža sasvim drukčiju sliku iz koje jasno proizlazi: prvo, hrvatska politička emigracija bila je sastavni dio hrvatskog naroda i važan čimbenik u borbi za uspostavu današnje Hrvatske države. Drugo, hrvatski politički emigranti nikada nisu zaboravili svoju domovinu, ali isto tako mnogi od njih, nažalost, nikad se nisu mogli priviknuti na sredinu u kojoj su živjeli. Život im je bio u stalnom osjećaju starogrčkog mornara koji se nalazi u tjesnacu između Skile i Haribde. Osjećaj samoće i misao na domovinu bila je stalna pratilja njihovog izbjegličkog života. No u sve to smatrali su da je njihova dužnost raditi za Hrvatsku sve ono što Hrvati u domovini nisu mogli ni smjeli. Njihov osjećaj, bol i čežnju za domovinom ne mogu shvatiti oni koji nikada nisu živjeli u izbjeglištu. Hrvatski pjesnik i mučenik Vjenceslav Čižek, koji je i sam bio politički emigrant, malo prije nego ga je UDBA kidnapirala u Njemačkoj 1977. godine, izrazio je osjećaj političkog emigranta prema domovini ovim riječima: teže je duši čovjeka biti slobodan bez domovine, nego biti u domovini bez slobode. Naš veliki pisac Antun Gustav Matoš u trenutku vlastite samoće i mislima na domovinu kliče: Kroacijo, majko moja, Hrvatska bakro mojih tamnih putova, tvrdi kruše mojih nevolja, suzno uzglavlje moga progonstva. Talijanski pisac Dante u stihovima svoga raja tragediju progonstva izrazio je ovako: ti ćeš ostaviti sve što ti je najmilije i to će biti ona strijelica koja će na tebe luk prognanstva najprije odapeti. Ti ćeš iskusiti kako je slan tuđi kruh i kako je tvrd put silaziti i uzlaziti po tuđim skalinama. Ova knjiga je rezultat 20-godišnjeg Piščeva istraživanja i potvrda njegove upornosti i ljubavi prema Hrvatskoj. Ona je ujedno i znak njegove zahvalnosti svima onima koji su pridonosili svakodnevne žrtve uspostavi nezavisne Hrvatske države, koju, nažalost, mnogi od njih nisu dočekali. Neki od njih su, kako rekao, završili svoj zemaljski život prirodnom smrću, a drugi su, poput zečeva, bili ustrijeljeni. Katalinić nije samo pisac koji emigrantska politička zbivanja registrira, kronološkim redom opisuje, već je kao predstavnik i odgovorni dužnosnik Hrvatske republikanske stranke i Hrvatskog narodnog vijeća često puta sudjelovao u oblikovanju tih zbivanja, odnosno u kreiranju pozitivne i državotvorne emigrantske politike. U sve to u njegovoj knjizi nema ništa osobnoga, u njoj nema izmišljanja, nema pretjerivanja, ni uljepšavanja. Pisac događaje bilježi onakvima kakvi su bili, zato ovu knjigu s pravom možemo nazvati najvjernijim svjedočanstvom hrvatske emigrantske politike.
Ona zorno slikava životnu i političku sudbinu ljudi koji su morali bježati iz vlastite domovine samo zato što su je voljeli. Iako knjiga ne zagovara ni mržnju ni osvetu, ona je neke vrsti obračuna s onima koji su mislili da je hrvatski spas u Jugoslaviji i jugoslavenstvu. U knjizi pisac nigdje ne zagovara uspostavu buduće hrvatske države po uzoru na nekadašnju NDH, ali ispravno i znanstveno brani uspostavu nezavisne države Hrvatske 1941. i njezinu obranu. Odvratno mu zvuče izgovori oni koji ističu da je Hrvatsku državu trebalo rušiti jer je ona tobože bila fašistička. Zašto hrvatski komunisti nisu rušili režim umjesto države, pita pisac knjige. A u isto vrijeme daje odgovor, nisu, jer im nije bilo stalo do Hrvatske države. Katalinić bez sumnje smatra ispravnim i opravdanim misli koje navodim ja večeras doktora Ive Korskog, a koje glase: bez proglašenja Hrvatske državne nezavisnosti 1941. godine nikada ne bi došlo do odluke pozvanog Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja 1943. godine, niti do Ustava Narodne Republike Hrvatske 1947. godine i Ustava Socijalističke Republike Hrvatske 30. svibnja 1990. godine, nego bi svi ti događaji ostali samo ono što su stvarno bili, pokusi i pokušaj izgrađivanja vrlo ograničene upravne, a ne državopravne autonomije Hrvatske unutar totalitarne, jednostranačke, svemoguće međunarodno priznate Jugoslavije. Samo uspomena na postojanje nezavisne države Hrvatske i njezina 4-godišnja obrana od napada njezinih tadašnjih službenih saveznika, kao i od onih koji su u duši hrvatskog naroda od napada njezinih tadašnjih službenih saveznika i od njezinih službenih neprijatelja održavala je u duši hrvatskog naroda vjeru da će kad tad u novoj međunarodnoj krizi hrvatski narod imati priliku osloboditi se i ujediniti svoju zemlju i dati Hrvatskoj suvremeni značaj normalne nacionalne države. Bez povijesne epizode nezavisne države Hrvatske, pad svjetskog komunizma, koji je započeo u Poljskoj, završio raspadom Sovjetskog saveza, na hrvatskom bi području bio doveo do promjene vladavine, ali ne do uspostave hrvatske nezavisnosti. Osloboditeljski proces i obrambeni domovinski rat bili su uspješni samo zato što je narod vjerovao u mogućnost oslobođenja, jer su Hrvatsku državu bar na kratko vrijeme ostvarili njihovi očevi i djedovi, a ne zato što je znao da je Hrvatska kraljevina bila nezavisna sve do 1102. godine. Tako daleko ne ide djelotvorna svijest nijednog naroda, pisao je dr. Korski. Max Weber je pisao da postoje dvije vrste ljudi koji se bave politikom. Jedni koji žive za politiku, a drugi koji žive od politike. Katalinić pripada krugu hrvatskih intelektualaca i političkih ljudi koji su djelovali u hrvatskoj emigraciji, koji su radili i živjeli za Hrvatsku i za hrvatsku politiku. Čitajući knjigu Kazimira Katalinića, došao sam do zaključka da je knjiga ne samo veliki dar i najljepši spomenik svima onima koji su u emigraciji domovine živjeli za politiku, već da je ona istovremeno političko-moralni kompas budućim hrvatskim političarima, ljudima koji žele živjeti za Hrvatsku, a ne od Hrvatske. Svima koji smatraju da je povijest učiteljica života, preporučam ovu Katalinićevu knjigu. Hvala.